Sada sam vas o Baliću, kako je Balićevo? Ovdje je Slobodan Dalmacija, danas moja Slobodan Dalmacija. Slobodan Dalmacija donosi, kao i uvijek, propagiraju svjetsko prvenstvo. Sad igra se u Splitu. Spremni smo na igru i bez Balića. Tu Pa ste da. vi dali izjavu. Pa je. Ali igra s Balićem i bez Balića je razlika. Aj, znam da je, ali što napraviti ako ne bude igra? Ja moram imati drugu ideju, drugu igru. Znači, mi paralelno radimo jedno i drugo. Kako Ali, je on? pa mogu vam reći da je sve bolje. I da ja osobno, a nisam jedini, pozitivno promišljam i mislim da možemo očekivati Balića na ovom svjetskom prvenstvu. Možda za nekoga je to optimistična izjava, ali poznajući njega i gledajući ga na treninzima sada, ja sam optimista. Pa kako se to dogodilo da s tim leđima njemu Pa ti čujte, to problemi? njega znalo i prije mučiti još ovoga 1999. on je prije Egipta imao isto taj problem. A čujte, toliko utakmica, toliko se eksploatirao taj igrač, onda vjerojatno ima malo tu disproporciju donjeg dijela i tijela, trupa koji mu je mnogo viši i opće njegov pokretljivo, znamo kako on rukomet poima, kako on igra, ima strahovitu motoriku. Je Ja li to doživljavam. mu pomoga, kao što se priča, ovaj iscjelitelj Zdenko Domančić? Pa čujte, znate kad je čovjek u poteškoći, ne samo kad je u pitanju Balić, kad svi tražimo sve moguće, i od medicine, i od alternative, od svega. I I znate, oltara? pa i nekad i sam doktor kaže, idite kod ovoga, vidite kod tog, razumijete? I onda kad je čovjeku teško, a pokušava sve napraviti, i u određenom trenutku može svako dati malo Dobro, pa pomoći. je li mu Domančić pomoga? Pa ja mislim da može pomoći u nekim, ja sad ne mogu ići u analitiku stvari, ja nisam za to kompetentan, ali sigurno može i on, vjerojatno.